pa mislila sam prvo ti uradim oči. Važi. O, lice ti je baš super. Nježno, čisto, odlično. Mislim da će ti sa ovako lijepo pripremljenim licem šminka leći super. Mislim da će ti sa ovako lijepo pripremljenim licem šminka leći super. I da će se dugo zadržati. Zato je priprema tako važna. Kao i njegada. Važi. Imam ovu paletu za tebe. U obliku je krovnice, kao što vidiš. Sad ću ti pokažem kako izgleda. Mislila sam da ti stavim ove boje. Sad ću da ti pokažem. Da vidiš da li ti se sviđaju. Kako ti se čine? Važi. Njih stavljamo onda. Super, baš mi je drago da ti se sviđaju. Evo pogledaj četkicu. Jeste. Nove četkice sam kupila. Tako da. Ok, zatvori oči. Zatvori okice.
super ti je ispao eyeliner. Vidjet ćeš na kraju. Svidjet će ti se. Ček samo sekundu. Super. Ok. Mislila sam da ti uvijem trepavice vaši. Ok. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Super. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Odlično. Možda su ti trepuške sad lijepo uvijene. Stavit ću ti ovaj primer sa trepavice vaši. Da ti ih još malo istušim. Zatvori.
Ostao nam je još samo puder. Važi. Ostao nam je još samo puder. Još samo nam je puder ostao. Ok. Zapamtila sam od prošlog puta kad smo se šminkale da je ovo tvoja nijansa. Tako da stavljam ti ovaj Revlonov puder, važi. Puder, puder, puder. Ok. Tamo ja to lijepo sve četkicom da ti sredim. Ok, i samo ću još da ti stavim. Samo ću još da ti stavim. I samo ću još da ti stavim ovaj concealer. Važi. Malo ovaj ispod očiju. I mogu malo ovdje. Malo tu. Malo ovdje da ti posvijetlim. Konture možemo da radimo drugi put. Kad budemo imala više vremena, važi. Sad samo je bitno da ti sa ovim concealer puderom ostvarimo taj kao efekt svježeg i odmornog lica. Svježeg i odmornog lica. Ok. Važi. Pogledaj se kako ti se čini. Šta misliš, jel' izvoli ogledalo? Šta misliš? Jao, super, baš mi je drago da ti se sviđa. Baš mi je drago da ti se sviđa. Ajde onda, požuri, važi da ne kasniš. Lijepo se provedi.